Evo već minut, odmaramo na lokaciji Checkpoint 1. Ja sam sve prvo mjesto, baba u kadru u drugom mjestu. I ipak tetka Jaka ne stiže kao treća, već kao lucky loser. Eno je, ne može da uzvuče i to ti je. Ali evo baba namješta na sandalu i možda, ništa, tetka je neće sustić. Treće mjesto, osvojeno. Tetka, da li će, evo neko je sustiže, da li će ona uspjeti osvojiti četvrto mjesto, to je još po znakom pitanja na ovim uzbudljivim trkama. Znači, šampiona 2012. ko će osvojiti, to još ne znamo. Da vidimo. Imaš pravo na pola minuta odmora, kao lucky loser, pola minuta odmora. I tetka zauzima četvrto mjesto na ovoj trci. Nažalost, bez medalje nakon prve trke na 3000 metara, bez štafete. Uspjeti da osvojimo mjesto. Broj 1, vidjet ćemo. Babe, uzime predah. I tetka Jaka je upravo stigla. Recite mi, molim vas, kako je bilo na ovoj trci? Nemoj me šta pitati. Jesi li... Ovo je srce, ne možete želiti. Ja sa torbom od 10 kg na leđima, pri velikom opterećenju uspio sam da stignem prvi i da sustignem strankinju u babu u crnu majicu. Ej, ali ja sam babi pomagala, ne u bijelu. Koje babi? Ono, iz Danske. Jesi pomagala? Baba je iz Danske, ja mislim Italijanka. Čak mi čavrlja. Prvo mjesto Crna Gora, drugo i treće Danska i četvrto lucky loser. Tetka Jaka. Tetka Jaka. Crna Gora. Kao popiče. Iskašnje gnjevo iz grla. I mi sad uzimo mali predah i nastavljamo Checkpoint 1.